Čita tebi portala javno ba, nalazimo se u Mostaru, ovdje smo na Bijelom brijegu i gledamo kuću o kojoj se posljednjih dana jako puno priča i u našim pa i u inozemnim medijima. To je kuća gospodina Dragana Čovića, najvećeg gospodina među svom gospodom u stožernoj hrvatskoj stranci HDZ-u Bosne i Hercegovine. Kuća o kojoj se već pripremaju materijali za snimanje novog dugometražnog igranog bosansko-hercegovačkog hrvatskog filma. To je kuća koja se nalazi u naselju Bare, poznatom po tome što je tu nekada obitavao i gospodin Ante Jelavić dok se nalazio u Bosni i Hercegovini. Međutim, Ante Jelavića više tu nema, ali zato je Dragan Čović i njegovi mnogi poznati, manje poznati, odnosno nepoznati široj javnosti susjedi. Kuća u koju je navodno utrošeno nekih 5 milijuna maraka, kako pojedini mediji ovih dana izvještavaju u Mostaru i u čitavoj Bosni i Hercegovini. Međutim, evo kao što sami možete vidjeti ovdje ovu kuću, ona je glomazna, ona je velika, ona je lijepa, ali ipak malo nam je ta cijena prenapuhana. Pa bi ovim putem zamolili cjelokupnu javnost da više ne šire dezinformacije po tom pitanju, jer u Mostaru, uvjerili smo se danas, ima i ljepših, i boljih, i novijih kuća. Zato, dragi moji, nemojte nasjedati na raznorazne medijske špekulacije. Evo, kao što vidite, u susjedstvu ima svega. Ima i jedan vinograd, ima i smeća, ničega ne fali. Ima dolje niže i ribnjak i ima igralište. Kad se Dragan Čović zasiti politike da može doći malo na male branke koju odigrati sa svojom ekipom iz stožerne hrvatske stranke. Isto tako, tu je Radovolja. Pa ako neko ima udicu, udicu posuditi, pa da on malo... Evo, naša kamera obilazi susjedstvo naselja Bare. Tu smo na Bijelome brijegu, tu je bolnica. Kad Čovića nešto zapoli, on ne mora brzo svoja kola, pa po gasu, pa da bi stigao, pa ljudi moji, on pješke može do bolnice bez ikakvih problema. Možda i to razlog što je tu pravio kuću. Možda drugog razloga jednostavno nema. Međutim, evo kao što vidite, već su tu počeli, iako je tek sječanj, poljoprivredni radovi u Čovićevom vrtu. Evo, naša kamera to upravo zumira. Dva lokalna radnika koja rade za plaću od 450 maraka i to smo saznali putem naših određenih kanala. Sade luk i kupus danas, sutra će... Ne, sutra je nedjelja, ljudi moji, šta je meni, u ponedjeljak će mrkvu saditi. Čović voli i mrkvu, voli on i šta no još voli Čović, ma voli on, sve voli. On je legenda Hrvata. Dragane, mi ćemo opet za tebe glasati. Nemaš ti pojma, ali Dragane, moj dragi Dragane, moj najdraži Dragane, ti ćeš opet pobijediti, jer ti si cvijeće Hrvatsku kako samo jednom cvjeta i nikad više. Dragane, živ nam bio. Dragane, legendo Hrvata.